أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. Evo nas u četvrtoj vježbi u kojoj učimo jedno novo slovo. Na tabli možete vidjeti dvije devetke ili znaka dva slična našem broju devet. Ono što smo već naučili još u prvoj vježbi bila je ova mala devetka. I rekli smo da je to oznaka, da je to vokal U. Danas učimo slovo koje je slično evo velikoj devetci i to je slovo V. Bitno je odmah da zapamtimo da Arapi nemaju slovo V kao naše, da ga ne izgovaraju kao što mi izgovaramo V, već oni ga izgovaraju na način da usta naprave za U, a kažu W, W. Slične stvari imamo u njemačkom jeziku, gdje imamo U sa dvije tačke iznad, U sa dvije tačke iznad, Ü. Izgovara se I, ali usta su kao U. U arapskom usta napravimo da bude U, ali kažemo W, W. Ostalo što se tiče slova W, sve je lahko, sve smo već naučili, a to je upotreba vokala, upotreba znakova koje smo još naučili u prvoj vježbi. Slovo W sa kosom crtom iznad bit će W. Slovo V sa kosom crtom ispod bit će WI. I slovo V sa malom devetkom iznad, damom, bit će WU. Slovo V kao i elif je slabo slovo. Hemze je jako slovo. Znak koji nadjača ova slova. Zašto nam je to bitno? Bitno nam je iz razloga. Rekli smo, ovo čitamo E ili čitamo U. Ako sklonimo elif, ovo je opet U. Zašto? Zato što imamo hemze. Elif je samo nosilac tog hemzeta. Ako ovo hemze zajedno sa ovom devetkom pređe na ovo slovo V, slovo V, baš kao i elif, neće se čitati. Dakle, opet čitamo ovo gore. Pa će ovo biti samo U. Bez obzira što slovo V se ovdje nalazi. Ono samo je prijevozno sredstvo, nosilac ovom. Ovo je glavno U. Ovo će biti E, bez obzira na slovo V. Sjećate se da smo naučili kad dođe sukun na hemze da je to poluglas. Ovo smo rekli u trećoj vježbi. E. Isto će biti i ovdje, ako stavimo V. Opet ćemo ovo čitati E. Bez obzira šta je ispod, bez obzira šta je ispod, ovo ili ovo, hemze je nešto što je glavno i nešto što se čita. Ovo su samo slova koja su nosioci ovom hemzetu. Evo nam one naše linije iz prve vježbe. A u prvoj
prvoj vježbi smo naučili da kosa crta iznad je označava vokal E, kosa crta ispod označava vokal I, I mala devetka iznad označava vokal U. U četvrtoj vježbi, pored slova V, učimo i znakove koji se zovu tenvini. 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 Šta je tenvin? Jedna kosa crta iznad E. Ako stavimo još jednu kosu crtu iznad, tenvin, ona će označavati slovo N. Jedna crta E, druga crta N. Sve zajedno N. Dakle, gdje god vidimo iznad dvije kose crte, to će biti N. Jedna crta ispod I. Stavimo li još jednu crtu ispod, to je N. Sve zajedno IN. I U. Jedna devetka iznad, mala U. Ako toj devici dodamo ovako ispred kao dvojku, onda je to, ta se dvojka računa kao još jedno U. U, dakle, ta dvojka je N, pa će to biti UN. Da ponovimo. Jedna crta iznad E, druga crta iznad N, sve zajedno N. Jedna crta ispod I, druga crta ispod N, sve zajedno dvije crte ispod IN. Mala devetka iznad U, dvojka ispred N, sve zajedno UN. Hajde da malo tenvine izvježbamo sa slovima. Ovo nam je slovo D. Kosa crta iznad slova D bit će D. Još jedna kosa crta iznad bit će DEN. Da objasnimo. Ovo je D, jedna kosa crta E, druga N, DEN. Ako ste nekad u dilemi, šta, kako određenu riječ ili slog pročitati, uvijek možete da postupite na sljedeći način. Znamo slovo D. Pokrijte jednu crtu. D. Dodajte, zapamtimo, dodajmo N. DEN. Često će nam ovako doći još ovdje elif, uspravna linija. Imamo li išta na elifu? Iznad, ispod, nemamo. Zapamtimo, slovo na kojem nema nikakvog znaka ne čitamo, pa u tom slučaju ovaj elif nećemo čitati. Ovo je DEN. Uzet ćemo hemze. Sjećamo se žutog hemzeta, dobro. Kosa crta na hemzetu? E. Dvije kose crte? N. Možemo staviti elif? Opet je N. Ako pak hemze dođe ispod elifa, kosa crta ispod jedna? I. Još jedna IN. Uzmimo hemze, stavimo iznad elifa. Mala devetka U.
ako tu malu devetku zamijeni znak koji ispred sebe ima ovu još zavijenu liniju koja podsjeća na dva, onda je to un. Ovo je vun. A ovo run. Ako stavimo tačku, bit će zun. Ovo je zi, sa dvije crte ispod, bit će zin. Nadam se da je tenvin jasan. Slovo v smo naučili, evo ponovit ćemo. Slovo v, jedna velika devetka, kosa crta iznad, ve, kosa crta ispod, vi, mala devetka iznad, vu. Dvije kose crte iznad, ven, dvije kose crte ispod, vin, a ovo će biti vun. Da ponovimo šta je to što smo naučili u četvrtoj vježbi. Naučili smo slovo vav, rekli smo da je to slovo v, s tim da ga izgovaramo kao na način da usta napravimo za u, a kažemo v. Sa kosom crtom iznad v čitat ćemo ve. Kosa crta ispod vi, mala devetka iznad vu. Kazali smo, kada na slovu V dođe hemze, onda slovo V ne čitamo, pokrijemo ga. Pa čitamo samo hemze sa kosom crtom E. Dvije kose crtice iznad bit će WEN. Dvije kose crte ispod bit će WIN. A 9 i dvojka ispred, mala kao, znači kao 2 puta 9, bit će vun. U ovom slučaju v nećemo čitati, čitamo samo hemze i 2, 9, pa je to... Idemo na stranu 21, gdje su ova vježbanja za harf vav. Pa polako krećemo sa čitanjem. Ve, vi, vu. Eu, iu, u. Vu, ri, de. Vu, ed. Ve, ro, de. Vid, ro. Eu, rid. Iz, de, iz, znači z nije z, nego iz, de, vu. Veu, znači ovo je meko z. Veu, ri. Viz, du, eu, di, viz, ro, eu, ve, znači ve, iz, we, ri, eu, ro, de, de, eu. Zid, we, ro, ewid, ri, vir, ver. E, ziv, ra, vid, ved, zir. Znači, nije problem da, ono što smo rekli, čitate pojedinačno, pa da kažete e, ziv, ra, nije problem. Tako vi čitate, ali, rekli smo, težite ka tome da učite se spajanju, jer će vam to trebati kad budete učili Kur'an i učili teđvid. Fetullah berkatuhu. Današnja lekcija nosi naslov tenvin. Mi smo, ako se sjećate, na početku učili e, i, u. Sada ćemo učiti neka podvostručenja. En, in i un. Pa idemo redom. Kratki samoglasnici hareke se mogu udvostručiti. To dupliranje se zove tenvin i može doći samo na kraju riječi. Ovo zapamtite, tenvin ide na kraju riječi.
Udvostručena fetha ili e čita se kao en ili an. Udvostručena kesra ovako izgleda. Čita se kao in. Udvostručena dama čita se kao un. Vidite, znači dvije crtice gore, en ili an, dvije crtice dolje ispod harfa je in, a ovo je un. Vidite, malo je veće, nije kao onaj mali zarez, nego kao neki veći. Pa imamo ovako primjere. Then, den, en. In, din, zin. Un, dun, zun. Tenvin en se u većini slučajeva piše zajedno sa elifom, kao u gore navedenim primjerima, kao što vidite den. Znači, nakon strane 22 idete na stranu 23, gdje imamo ova naša vježbanja, pa idemo polako. En, in, un. Den, din, dun. Ven, din, zun. Ron, rin, run. Zen, zin, zun. Wen, win, wun. I then, er, then. De, ra, zun. I, di, den. I, ra, dun. I, di, ran. U, du, wen. Ed, ze, rin. Ed, vin, zu, ri, den, i, zu, din, ed, wen, zer, ze, ran, ve, ze, ran, ver, dun, eu, ze, rin.